U podnevnom je nagovoru u nedjelju Papa Franjo istaknuo da nas Gospodin poziva da budemo u zajedništvu s njim i jedni s drugima, ali ostavlja nam slobodu da prihvatimo ili ne prihvatimo njegov poziv. Bog se nudi, nikada se ne nameće. Vrijeme posvećeno Bogu na misiji, u slušanju riječi, pomaganju slabima i siromašnima, tješanju onih koji pate, spašava nas od zla, samoće i gubitka smisla, objasnio je Papa. To je vrsta odnosa koju nam Otac nudi. Poziva nas da budemo s njim, ostavljajući nam mogućnost da prihvatimo ili odbijemo poziv. Ne nudi nam odnos podložnosti, nego očinstva i sinovstva, koji je nužno uvjetovan našim slobodnim pristankom. Bog jako poštuje slobodu. Marija je svojim da dala mjesta Bogu. Podsjetio je na kraju Papa Franjo te zazvao upravo Gospu da nam pomogne ne oglušiti se na njegove pozive. Nakon molitve anđeoskog pozdravljenja, Papa Franjo je uputio snažan apel za Bliski istok, na kojemu, kako je rekao, već ima mnogo mrtvih. Ne vidi se ništa drugo osim nevine krvi u svetoj zemlji, kao i u Ukrajini. Odgovoriti na đavolsku silu mržnje, terorizma i rata blagom i svetom snagom molitve. To je poticaj koji je Papa Franjo uputio pred otprilike 22.000 vjernika okupljenih na Trgu Svetoga Petra. Stoga je potaknuo sve da utorak 17. listopada posvete molitvi i postu. Ratovi su uvijek poraz, uvijek, upozorio je Papa izražavajući tugu zbog događaja u Izraelu i Palestini. Potom je ponovno uputio apel za oslobađanje talaca te odlučno zatražio da djeca, bolesni, starije osobe, žene i svi civili ne budu žrtve sukoba. Papa, osim toga, moli da se poštuje humanitarno pravo, osobito u Gazi, gdje je hitno i prijeko potrebno osigurati humanitarne koridore i pomoći cijelome stanovništvu. Braćo i sestre, već je mnogo mrtvih. Molim vas, neka se više ne prolijeva nevina krv ni u svetoj zemlji, ni u Ukrajini, ni bilo gdje drugdje. A povodom 40. godišnjice kanonizacije hrvatskog sveca Leopolda Bogdana Mandića u jednoj stanci zasjedanja prve sesije 16. redovite opće skupštinske biskupske sinode u Vatikanu, Papa Franjo u kratkom susretu s pomoćnim biskupom Đakovačke osječke nadbiskupije monsignorom Ivanom Ćurićem uputio je kratku video poruku svim vjernicima crkve u Hrvata. Popolo croato, un saluto da mia benedizione in questo giorno. Del piccolissimo Leopoldo Mandić, ma grande di cuore. Imparate a perdonare tutto come lui perdonava.